Prava djece trebaju biti ispoštovana kroz rad svih institucija, naglašeno iz Ombudsmana Republike Srpske, gdje je trenutno najveća zaštita potrebna djeci bez roditeljskog staranja, što će kroz izveštaj biti predstavljeno i u Narodnoj skupštini. Cilj izveštaja je bio da se utvrdi da li se zaista vodi računa o najboljem interesu djeteta kada je u pitanju alternativno zbrinjavanje. Znamo da djete ima pravo na porodicu, ali u slučaju kada to na život u porodici, ali u slučaju kada to nije moguće, neophodno da mu se obezbedi adekvatan alternativni smještaj. Prilikom donošenja odluke o izboru alternativnog smještaja, prvi korak čini Centar za socijalni rad i zaista je bitno da oni tu preduzmu sve mjere kako bi taj interes djeteta bio i ostvaren. Nakon toga, jako je bitno kad se dijete jednom smjesti u ustanovu zbrinjavanja, kakav je dalje njegov položaj. Nažalost, ovaj izvještaj je pokazao da u najvećem broju slučajeva kada dijete jednom bude smješteno u ustanovu, ono tu ostaje godinama. Centri najčešće ne preispituju tu odluku, iako ona treba da bude privremenog karaktera, iako za vrijeme tog smještaja zapravo cijelo vrijeme treba da se radi ili na povratku djeteta u biološku porodicu ili na traženje nekog drugog oblika zbrinjavanja. U ovakvim slučajevima najbezbrižniji oblik zbrinjavanja jesu hraniteljske porodice, kojih na našim prostorima, kažu, nema dovoljno. Mi trenutno ispred Prijedora imamo 18 djece koja su nam u hraniteljskim porodicama i imamo 15 djece koja su nam smještena u domu za djecu bez roditeljskog staranja Rade Vranješević u Banja Luci. Negdje problematika vezana za djecu bez roditeljskog staranja ili djecu ugroženu porodičnim prilikama je uvijek ta što je važno i potrebno je pronaći najadekvatniji oblik smještaja za tu djecu, odnosno zbrinjavanja. Hraniteljske porodice, odnosno hraniteljstvo, je negdje oblik koji se favorizuje zaštiti djece bez roditeljskog staranja, ali nekako uvijek imamo manjak i deficit hraniteljskih porodica i upravo zbog toga smo i u ovoj sedmici, s obzirom da je dječja nedelja, u Prijedoru imali niz aktivnosti za promociju hraniteljstva sa ciljem regrutovanja novih hraniteljskih porodica i podizanja svijesti o značaju ovog oblika zbrinjavanja za djecu. Izvještaj Ombudsmana podrazumijevao je upitnik koji je rađen sa centrima za socijalni rad, sa domom Rada Vranješević, kao i razgovori sa djecom koja imaju pravo učešća u donošenju odluka.